فأنا يبصرون ولو نشاء نعمره ننكسه في الخلق je gubitak za porodicu, gubitak za zajednicu. Ali je za tog insana najveći dobitak. Što je čovjek bolji čovjek, ljepšeg ponašanja, ahlaka, iskrenije vjere u stvoritelja svih svjetova, njegova smrt je sve veći gubitak za društvo i zajednicu, a za njega lično to je sve veći dobitak i istinski trijumf kome trebamo težiti svi zajedno skupno. Mi danas ovdje ispraćamo upravo jednog posebnog insana, jednog od rijetkih pojedinaca, imamo mnogo kvalitetnih ljudi, ali ljudi poput vašeg uvaženog brata, rahmeti Denisa Bošnjaka, priznat ćete da nemamo puno. On nije bio samo uspješan u svom poslu, svojoj struci. On je bio prije svega uspješan u ljudskosti, u karakteru. Bio perfektan, poslušan, odan sin. Izuzetno dobar suprug, brat, prijatelj, drug. Čovjek koji je imao svoj stav i svoje mišljenje. I bio spreman na korigovanje svog stava i svog mišljenja kada uvidi da je istina na nekoj drugoj strani. Da je smrt ovom našem bratu označila kraj ovosvjetskih muka, patnji, briga i početak jedne večite onosvjetske nagrade koju je gospodar svih svjetova pripremio za njega. Ovo treba da bude uteha prije svega njegovoj porodici. Ovo treba da bude ponos njima i nama. Ali s druge strane, poštovana braćo, ovaj naš brat kojeg danas ispraćamo treba da bude lekcija svima nama. Svi mi odlažemo razne promjene u svojim životima za koje znamo da su nužne i čekamo neko pogodno vrijeme. Da je ovaj naš brat čekao da doživi 50-u, 60-u, nikada ne bi dočekao da se koriguje i uskladi sa zadovoljstvom gospodara svih svjetova. Već i pored toga što je bio mlad, perspektivan, imao uslova i mogućnosti da živi kako želi, on je odabrao da živi u pokornosti stvoritelju svih svjetova, u hizmetu svojoj porodici i u hizmetu svojoj zajednici. Molim Allaha Dželešanuhu da ga počasti, da mu smrt bude odmor od dunjalučkih problema i dilema, da mu smrt bude, ako Bog da, početak istinskog uživanja i nagrade kod stvoritelja svih svjetova, da ga Allah počasti da mu mezar bude dženecka bašća, da ga Allah svojom milošću uvede u dženet i dženetske ljepote među svoje najodabranije robove na čelu sa ukrasom oba svijeta Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Oh!
Thank you.